Pomoćnik ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Čedomir Stojanović ističe da je ovo jedan od bitnijih projekata koji se finansira iz sredstava Vlade Republike Srpske. Osim ovog projekta regulacije kanala Dašnica kroz gradsko jezgro, u Bijeljini će biti urađena kompletna regulacija kanalske mreže, čime će grad biti zaštićen od brzkih voda. Pored ovoga projekta, znači regulacije kanala Dašnica kroz grad Bijeljine, imamo kompletnu regulaciju, znači kanalske mreže na gradskom dijelu grada Bijeljine i ono će faktički nas štititi od brskih voda, jer Bijeljina imala 2014. kao što znamo jednu veliku štetu od brskih voda, znači koja je bila u tom momentu i veća čak nego šteta od rijeke Drine i od rijeke Save. Završetkom ovoga, znači projekta, završetkom Savskog naspa koji je završen na području Zemberije i završetkom Drinskog naspa koji treba da se radi u najskorije vrijeme, Bijeljina će biti sa jednom velikom sigurnosti zaštićena od poplava, znači i bit će sigurna u narednom periodu. Na zvaničnom početku radova na uređenju kanala Dašnica u Bijeljini, direktor javne ustanove Vode Srpske Milan Kikić istakao je da je ovaj projekat dio hitnih mjera Vlade Republike Srpske na zaštiti od poplava. U okviru ove mjere predviđeno je znači da se uradi rekonstrukcija i uređenje kanala Dašnica u dužini od 2 km 600 metara. Pored tog jednog uređenja i pribavljanja jednog modernog urbanog izgleda, kanal Dašnica će dobiti jedan rekreativni sadržaj, odnosno sa oba dvije strane kanala bit će izgrađeno preko 4 km staza, kako pješački, tako i biciklistički, sa pratećim objektima. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić rekao je novinarima da je osnovna namjena projekta regulacija vode i zaštita od poplava, a kanal će nakon uređenja biti novo, lijepo uređeno mjesto za odmor građana. Pored regulacije vode i pored zaštite, što je i osnovni cilj, biće i lijepo uređen kanal, popločan sa prirodnim kamenom da se zadrži prirodni materijali. Kanal u Bijeljini napokon će dobiti modern urbani izgled kao i rekreativni sadržaj sa preko 4 km pješačkih i biciklističkih staza na obje obale. Izvođač radova je bijeljinsko preduzeće Buk Prometa, rok za završetak radova je 540 radnih dana.